Ej, bok, ja sam Anđa, ovaj video je o tome kako sam se ja oprostila od ideje da uvjeravam ljude oko sebe da povjeruju stvari u koje ja vjerujem. Zato što je to fakat Sizifov posao, uzaludno. Ljudi skuže neke stvari kad ih skuže, isto kao što je meni trebalo. Da ja dođem negdje, da ja skužim i koliko god stvari sam znala i pročitala već davno prije, ja nisam to shvatila dok nisam shvatila. Dakle, zašto onda glupavo mislim, ja ću njemu objasniti. Ne. Pustimo ljude da vjeruju to što vjeruju. To je užasno usko povezano s time da ljudima govorimo ono što oni mogu čuti. Jer oni neće zbog našeg uvjeravanja promijeniti svoje mišljenje. Ana Bučević je neki dan imao predobar video o tom. I baš je govorila o tom. Znate li koliko su oni godina imali neko uvjerenje? I onda dođete vi i skršite im to u jednom govoru. Ne, ne ide to tako lako. Oni će se itekako držati za sve ono što su radili, zato što ne znaju za drugo, zato što je to njihova istina i zato što treba sustavu vremena da on jednostavno prihvati neke stvari, da sazdaju. Jednostavno treba. Pogledajte video od Ane, nemam pojma kako se zove, na njenu kanalu Safari Duha. Super je pričala o tome, baš o tome. Ne možemo promijeniti ničije uvjerenje. Ne možemo. On će ga promijeniti kad će ga promijeniti. Treba poštovati slobodnu volju svih. Ljudima isto tako govorimo ono što oni mogu čuti. Ja sam prije imala stalnu potrebu da na daleko i na široko ušao mi nešto ovo. Objašnjavam svaki svoj korak, svaku svoju spoznaju. Sad imam ovaj YouTube kanal, pa ovdje mogu na daleko i na široko objašnjavati svaku svoju spoznaju. I ljudi imaju slobodnu, kako bi rekla, moć, volju, imaju tu moć da jednostavno ugase i ne slušaju ako ne mogu čuti. Ljudi neće čuti ništa što oni sami, što se ne slaže s njihovim uvjerenjem. Tako da ja ne mogu pričati s nekim, s ljudima koji ne vjeruju u mogućnosti i ne vjeruju u promjene i ne vjeruju i ne znaju zapravo ni što o znanosti, epigenetici i takvim stvarima. Ja njima ne mogu pričati, ja sam svaki put bolje zbog tog. Zato koje oni vjeruju da je to nemoguće. Oni imaju svoje uvjerenje i jednostavno ne mogu im ja to promijeniti. Niti ih mogu uvjeriti. Tako da, kad me neko pita kako si, kažem to kako bi ja htjela biti. Ili, ako imam vremena, ako se sjetim te super metode, da se pitam šta bi ona voljela čuti, šta ona može čuti, i onda im kažem baš to. Neki ljudi vole da ste žrtva ili da isto patite kao on. Neki ljudi ne žele čuti, baš sam super, baš sam sretna, sve mi ide. Ne, i onda im dajte ono što oni žele čuti od vas. Ono što sam neki dan skužila o tim realnostima, dakle, ovo je moja realnost i ja ću vjerovat da je tako kako ja želim.
Moram ne idem posloniti ovo jer je teško. Bok! I... ovo je moja stvarnost, ja ću vjerovati da je tako kako ja želim. Isto tako, ja mogu biti nešto totalno drugo, dakle neka verzija same sebe. Dakle, aha. Ovo je moja radost, onako kako ja želim. I ljudi će biti verzije samih sebe kakve ja želim da budu. Isto tako, ja mogu biti neka verzija totalno drugčija u nečoj tuđoj stvarnosti. I to nema veze sa mnom. I prema tom, kada netko, nikada sam to imala na jednoj društvenoj mreži, pita me jedna cura kako si, i ja kažem, baš si super. Baš si super. I ona mi piše, uživaj bez obzira na sve. Ja sam mi pitala, šta si po tim mislila? I ona je na to odgovorila nešto, vidim da si ti piknula, ovo je očito osjetljiva tema, podigla su ti se obrane. Ja joj kažem, ne, zanima me samo šta si mislila s tim. I onda je ona rekla, pa moja mama ima zdravstvene probleme. I onda sam napisala, aha, kužim sad šta si rekla. U njenoj stvarnosti osoba koja ima neke zdravstvene probleme kao ja, možda ne može uživati bez obzira na to. Možda ne može. Dakle, njena realnost, u njenoj realnosti njena mama možda ima poteškoće sa uživanjem u životu zato što ima te zdravstvene izazove i ona je automatski vidjela mene kako poželjela mi je da usprkos tim izazovima ja uživam. I onda sam ja napisala, ne, to što ti misliš o meni je tvoje. I ja to znam. I to je totalno okej. Ali znam što si htjela reći. Ja ću i uživam bez obzira na sve. I to je bio šahmat, više mi nije odgovaran. Ona, hajde da odgovaram. Kušajte, ako neki ljudi mene doživljavaju, neki XY nepoznati ljudi koji su pročitali neki članak u novinama, hvala Bogu bilo ih je, gdje se ja borim sa neizlječivom bolešću, koja je neurodegenerativna i prognoze su najgore, ja ne mogu promijeniti njegovo uvjerenje. Kužite? To je njegova verzija mene u njegove realnosti. To nema nikakve veze sa mnom. Ja sam se prije jako žicirala. Kao, ljudi mi kreiraju da nisam dobra. Ne, niko mi ništa ne kreira. To jedino ja sama, ako odlučim da to utječe na mene, onda utječe na mene. Ali pošto sam odlučila, jer sam puno pametnija ovaj tjedan nego prošli ili prošli mjesec, pošto sam skužila, ne, u moje stvarnosti ću biti onako kako ja želim, njihova mišljenja o meni i njihove stvarnosti u kojima ja možda sam jadna i prijetim i ne znam šta, to nema veze sa mnom. Neki ljudi rade šta god hoće. Evo, nadam se da sam ovo otprilike dobro objasnila. Kada želimo, to smo služili. Nekom je dobro. Onda ga zamišljamo sretnog, zdravog, u obilju da radi ono što mu duša, od čega mu duša pjeva. To je to. Ne, molitva je za mene. Mislim, okej, ako se voliš molit, super, molit. Ali za mene je molitva
kad nekom želim, imat ću to u svojim mislima, imat ću to u svojim mislima o tom apsolutnom najboljim mislima. Jer želim da se to dogodi. Tak se krije. Dakle, danas svojim mislima stvaram svoju budućnost. Danas živim svoje misli i svoje prošlosti. I odjebi, prestani, jenjaj, koje god juče sam govorila o tim svojim riječima, kako samo sebe šamaram i lovim u tim prekršajima. Danas ja stvaram svoju budućnost novim mislima u koje ću povjerovati, koje sam povjerovala. Danas sam pitala jedna prijateljica, kako si imala toliko snage? Kako si imala toliko snage? Gledala sam taj testimonial sa Sarom. Kako si imala toliko snage? Prestanite! Joj tada reći, ne treba mi healing, evo tebi. On sam joj rekla, nema ništa romantično, ni veliko, niti viteško oko toga. Ja sam toliko puta sama sebi prodala laž, da sam ja fenomenalno, da se osjećam sve bolje i bolje, da sam ja već zdrava, da sam ja u tom trenutku, kad sam joj to govorila, već toliko vjerovala u to, da sam sama sebe uvjerila u to. To je postala moja istina. Tada možda nije bila, ali ja danas živim tu istinu. A ajme majko, koju ću budućnost tek živjeti? Sudeći po ovom što danas radim. Evo, ne znam kako se zove ovaj video, budem pogledala pa ću vidjeti. Vidimo se sutra. Bok.